Silvije Strahimir Krančević. Lijep si bijeli svijete. Što lijep si bijeli svijete i brbljav, živ i mio, da imaš jedno srce, na grudi bih ga svio, da čujem kako kuca i kako slatko pali, ta rijetki su se do sad na njemu ogrijali. Da čujem one kapi što žilama ti kruže, aj toplije nek sunce krvavije od ruže. A tu su krvcu tebi sve ljudske dale grudi, o lomačo, o žrtvo, o draga braćo ljudi. Što lijep si bijeli svijete, kad proljeće se šeće, sve grobovi miriše, sve cvijeće, cvijeće, cvijeće. A kada zima pirne, od tad nas griju peći, ah, ti si tako divan, da ne znam ti ni reći. A što kad i kad kobna zatrese trublja bojna, što majka negdje plače, što ljubav čeka vojna, što nevin suža noćani, a netko vapi hljeba, o divni bijeli svijete, ah, promjene nam treba. Nepoznate i manje poznate riječi. Lomača, velika vatra na kojoj se nešto ili neko spaljuje. Pirnuti, lagano puhnuti. Trublja bojna, ratna truba. Truba kojom se nekada u bitkama davala komanda za napad ili za povlačenje. Vojno, vojnik. Sužanj, zatvorenik. Čamiti, dosađivati se bezvoljno na jednom mjestu. Silvije Strahimir Krančević rođen je 1865. godine u Senju. Studirao je teologiju u Rimu, ali taj studij napušta i vraća se u Zagreb. U Zagrebu je završio učiteljski tečaj, kurs, nakon kojeg je radio kao učitelj u Bosni. Radio je u Mostaru, Sarajevu, Bijeljini, Livnu. Bio je urednik jednog od tada najuglednijih časopisa u Bosni i Hercegovini, Nada. Umro je u Sarajevu 1908. godine. Pisao je rodoljubne, ljubavne, misaone i socijalne pjesme.